kao ključ oporavka polazna je osnova 6. po redu regionalne konferencije gospodarstvenika koja je održana u Vinkovcima, u hotelu Slavonija. Konferenciju je organizirala tvrtka Lotus Media u suradnji s partnerima, Hrvatskom gospodarskom komorom, podružnicom Vukovar i razvojnom agencijom Vukovarsko-srijemske županije, Hrast d.o.o. Pratimo aktualna stanja i sve što se oko nas događa i želimo poslati poruku odavdje iz Slavonije. Preko 160 prijavljenih ljudi, znači interes je, očekujemo da ćemo stvarno poslati poruku, a to je zajedništvo, to je proaktivnost svakog pojedinca, ne više očekivati da će neko drugi riješiti naše probleme. Kroz primjere dobre prakse ove godine ih stvarno imamo izvrsne i njih čak 7. Nadam se da ćemo poslati isto tako i rješenja kako i u kom smjeru dalje. Uz podršku mnogobrojnih sponzora, konferencija je okupila preko 150 gospodarstvenika i sudionika, te se kroz 2 panel diskusije ukazivalo na prednosti okruženja u kojem pojedinci, radeći zajedno u skupinama, efikasno ostvaruju zadane ciljeve i postižu uspješne rezultate. Došao sam danas ovdje na panel razgovor sa ostalim kolegama koji su ovdje dobar primjer sinergije, suradnje i da se stvari kod nas u Hrvatskoj danas mogu drugačije odraditi. Iznimno sam sretan i zadovoljan što sam sa svima mogao podijeliti moje iskustvo mojih zadrugara, te da naša suradnja je jedan dobar primjer kako se u Hrvatskoj danas mogu neke stvari dobro i pozitivno odraditi. Ove godine konferenciji se pridružila Hrvatska udruga poslodavaca, te su aktivno sudjelovali uz Hrvatsku gospodarsku komoru na panel diskusiji. Vlada, da li na nacionalnoj ili lokalnoj razini, mora njegovati odnose sa socijalnim partnerima. Slijedom toga da sinergija postoji, ali nije na onoj zadovoljavajućoj razini koju tražimo. Upravo smo mi ti koji se trudimo povezati s jedne strane naše gospodarstvenike koje sve zastupamo, s druge strane nositelje politika, regulatore i sada po najnovijem i akademsku zajednicu da bi upravo stvarili taj sinergijski efekat za koje smo mi apsolutno uvjereni da jedini zdravi način pokretanja gospodarstva, a samim time i kvalitete života. Svojim dolaskom podršku su dala i 2 ministarstva. U izaslanstvu predsjednika Vlade Republike Hrvatske sudjelovala je ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabrijela Žalac, kao i gospođa Ana Mandac, pomoćnica i izaslanica potpredsjednice Vlade ispred Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Drago mi je da je upravo to tema, sinergija kao ključ gospodarskog oporavka, upravo znači sinergija Vlade Republike Hrvatske, lokalne regionalne razine, gospodarstvenika, poduzetnika, svih onih koji trebaju doprinijeti rastu i razvoju. Samo tako možemo zajednički ići naprijed i kroz projekt Slavonija koji smo osmislili u ovoj financijskoj perspektivi, a isto tako i posebno od sljedeće godine kada krenemo kreirati ono što trebamo napraviti u onoj novoj financijskoj perspektivi. Zbog zajedničkog traženja rješenja aktualnih problema, kako na lokalnoj, tako i na državnoj razini, potporu konferenciji dao je župan Vukovarsko-srijemske županije Božo Galić, kao i gradonačelnik grada Vinkovaca Ivan Bosančić. Danas zahvala svima koji su organizirali ovu konferenciju, jer ona mora dati, te smjernice kako ćemo se organizirati da što bolje i efikasnije radimo, da mi kao gradska uprava budemo partner u svakom poduzetničkom pothvatu, da pružamo jednu prijateljsku potporu u svakom trenutku kada naš poduzetnik to bude trebao. I ove godine konferencija je ugostila vrsne predavače, profesor dr. znanosti Saša Petar, profesor psihologije, magistar znanosti Darko Sambol, Stefani Trpkov, konzultantica Svjetske banke, magistra ekonomije Gordana Kadović i Mara Majstorović, NLP coach, koji su za kraj održali kratka predavanja na teme timskog rada, učenja na pogreškama, sinergiji muško-ženskih snaga i organizacijskog coachinga i komunikacije. Regionalna konferencija gospodarstvenika za mene kao predavača je jedna iznimna prilika da se sve 3 strane, dakle korporacije, velike, mali i srednji poduzetnici i ljudi koji rade u državnoj upravi sinhroniziraju, povežu i shvate važnost timske suradnje, komunikacije, jer to je jedini ključ napretka i svih onih težnji koje mi imamo sa našim gospodarstvom. Prijeko je potrebno da se ta viša razina dijaloga uspostave, ne samo strategija za zemlje gdje ide i kako, nego kako ljudi mogu sami nešto stvoriti.
I to nema veze ako je muška, ženska ili kako je osoba, od kuda je, nego da svi mi zajedno gradimo bolju budućnost. Za kraj možemo zaključiti da regulirano tržište s donesenom nacionalnom strategijom i sinergijom svih dionika, izvršne vlasti, znanstvenih i obrazovnih institucija i gospodarstvenika može pridonijeti oporavku domaćeg tržišta, te se uz projekt Slavonija, Baranja i Srijem i nadolazeće projekte i financijska sredstva iz EU fondova može pokrenuti ruralni dio Hrvatske, ali i cjelokupno domaće tržište. Evo, iza nas je još jedna konferencija, mislim da je do sad bila najbolja. S obzirom na temu sinergija kao ključ oporavka, svi smo se složili, svih 160 sudionika, panelista, primjera dobre prakse, da bez sinergije dalje ne možemo u napredak. Shvatimo na vrijeme, a mislim da vremena više nemamo, da možemo krenuti u pravom smjeru u napredak i u boljitak i vrijednosti koje svi skupa kao narod, kao ljudi, kao pojedinci i kao država imamo.